Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. Dan grada Zagreba svake se godine obilježava 31. svibnja, a tim se povodom slave postignuća svih onih koji su svojim znanstvenim, umjetničkim te drugim radom zadužili svoj Zagreb. Upravo je zato održana svečanost manifestacija u sklopu koje su mnogim pojedinkama i pojedincima dodijeljene nagrade kako bi se proslavio njihov rad za opće dobro grada Zagreba. A svečanosti su prisustvovali gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević, predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković te predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Dan grada Zagreba te slavlje bogate zagrebačke povijesti, ali i postignuća mnogih Zagrepčanki i Zagrepčana i ovaj put bila prigoda kada su barem na nekoliko sati bile zakopane ratne sjekire između po mnogima tri najvažnija političara u državi. Naša vizija Zagreba, glavnog grada Hrvatske, jest vizija predvodnika u stvaranju pravednijeg, zelenijeg, socijalno osjetljivog mjesta koji brine za sve svoje građane i zato smo ponosni stoga što je naš Zagreb upravo ove 2024. godine od Europske komisije proglašen kao europska prijestolnica uključivosti i raznolikosti. Kad smo preuzeli upravljanje gradom, zatekla nas je teška financijska situacija, konsolidirani dug od 1,1 milijardi eura i akumulirani deficit od oko 200 milijuna eura. I nakon tri godine mogu reći da smo doista preokrenuli smjer razvoja grada. Posebno me razveselio podatak da je evo prosječna plaća u gradu, gradonačelniče, ja sam mislio da ćete vi to reći, ali sad ću ja nadopuniti, danas 1570 eura. Prosječna plaća u Hrvatskoj je 1326 eura, samo da vidimo koliko je koncentrirana ekonomska snaga i značaj grada Zagreba i to je zaista ohrabrujuće i govori o podizanju kvalitete života u hrvatskom glavnom gradu. Prosječna plaća u Zagrebu je 1600 eura, ali kao što dobro znamo, prosječnu plaću prima 25% ljudi. 73% u Zagrebu prima plaću koja je manja od prosječne. I medijalna plaća, ono što nas treba zanimati, u gradu koji je skup. Učinite sve što možete da ljudima tu skupoću, koja ima svoje političke, ali debelo i van političke kauze i razloge, da učinite podnošljivijom. Osim potrebe da se istakne ono što je dobro, ali i ono što valja popraviti u Zagrebu, gradonačelnik je podsjetio kako slijedi zlatno razdoblje u području investiranja, od izgradnje gradske knjižnice i društveno-kulturnog centra Paromlin, pa sve do obnove kina Europa. Do kraja ljeta ćemo završiti s postavljanjem 150 podzemnih spremnika u centru grada, do sada ih je postavljeno oko 100 spremnika, a od jeseni krećemo sa ugradnjom polupodzemnih spremnika u cijelom ostatku grada. U proceduri je isto tako javna nabava za projektnu dokumentaciju za novi centar za gospodarenje otpadom koji planiramo otvoriti do 2028. godine, a do tada planiramo realizirati velika ulaganja u vodnu infrastrukturu u sklopu projekta Zagreb. Da grad prosperira, očita je stvar, istaknuo je gradonačelnik Tomašević, a vidi se to kroz izgradnju velikog broja škola i vrtića te parkova, no veliki je doprinos i pojedinaca te udruženja koji svojim radom obogaćuju zajednicu, pa su tako nagrade dodijeljene mnogim znanstvenicima, umjetnicima, ali i kolektivima. Pa da, nagrada je mreži antifašistkinja primarno dodijeljena zbog 10 godina organiziranja Trnjanskih kresova, proslave vjerojatno najvažnijeg datuma modernoj povijesti Zagreba, oslobođenja grada 8.5.1945. Tako da nam je iznimno važno da se prepoznaje rad koji je društveni rad u zajednici. Gradonačelnik se osvrnuo i na odluku HERA i uvjete natječaja na kojemu je gradska plinara Zagreb Opskrba izgubila mogućnost isporučivanja plina na području Zagreba od strane poduzeća Međimurje Plin. Zato i kritiziram natječaj HERA koji omogućuje de facto da netko ko je prošle godine osnovao firmu, koji nema broj zaposlenih koji treba da opskrblje toliki broj kupaca, koji nema digitalne alate za to, koji ne treba imati ni obvezujuću ponudu poslovne banke da će ga se financijski pratiti u plinskom biznisu, koji ne mora čak imati ni obvezujuću ponudu o kupovini plina da uopće ima plin, može dobiti posao. Znači, to je doista nevjerojatno. Neki od osvajača nagrada grada Zagreba za javna priznanja za osobite uspjehe jesu Atelje Meštrović zbog svoje gotovo 100-godišnje usluge, doktorica znanosti Ana Marija Brozović, znanstvena savjetnica na Institutu Ruđer Bošković i to za rad na području istraživanja raka jajnika. A posebno se ističe priznanje redatelju Lukasu Noli kojemu je posthumno dodijeljena nagrada za njegov značajan rad u kinematografiji.
od 1. listopada područje grada Zagreba opskrbljivat će plinom tvrtka Međimurje Plin. Ta informacija je službeno potvrđena i predstavlja goruću gradsku temu, jer egzistencija tvrtke Gradska plinara Zagreb opskrba postaje upitna. Na ponovljenom natječaju HERA za opskrbljivača plinom za područje grada Zagreba najpovoljniju ponudu je poslala tvrtka Međimurje Plin. Međimurska tvrtka je prema tom kriteriju postala opskrbljivač plinom za područje grada Zagreba i od početka listopada će preuzeti posao koji je dosad radila Gradska plinara Zagreb opskrba. Na ovom natječaju HERA nije tražila obvezujuću ponudu poslovne banke da će financijski uopće pratiti prijavitelja koji kreće u plinski biznis. Isto tako, nije na ovom natječaju HERA niti tražila obvezujuću ponudu o kupnji plina od dobavljača, jer GPZO se bavi preprodajom plina, u smislu da kupuje plin od dobavljača jer nema svoj plin i prodaje ga građanima i poslovnim korisnicima. Znači, na ovom natječaju HERA nije tražila niti da imate plin, niti da imate garantirano financiranje od poslovne banke koja će vas pratiti. Ništa od toga. Znači, dosta ste mogli napraviti poduzeće prošle godine, registrirati, javiti se na natječaj, reći da ćete, ako dobijete, onda osigurati valjda plin i sve druge tehničke uvjete, digitalne alate, dovoljan broj zaposlenih da uopće servisira toliki broj kupaca. Toga svega nije bilo. Međimurje Plin dosad je opskrbljivalo plinom područje svoje županije, a problematika opskrbe u gradu Zagrebu se ogleda u postojećim materijalnim i tehničkim kapacitetima tvrtke kojima raspolaže. Znači, do sada je Međimurje Plin opskrbljivao samo 29 tisuća kućanstava na svom području, a sad će sa ovom odlukom HERA povećati taj broj korisnika 10 puta. Znači, u području grada Zagreba se nalazi 290 tisuća kućanstava koje je do sada opskrbljivala, znači slala fakture, ajmo to tako reći, GPZO, Gradska plinara Zagreb opskrba, i do sada, ponavljam, Međimurje Plin ima 29 tisuća kućanstava na svom području, u Međimurju, a sada se dižu 10 puta na 290 tisuća kućanstava. Znači, to je isto tako očito moguće prema odluci HERA i prema propozicijama ovog natječaja. Grad Čakovec, koji je većinski vlasnik tvrtke Međimurje Plin, nije podržalo tvrtku u tržišnoj ekspanziji, jer s ovakvim angažmanom, prema natječaju HERA, međimurska tvrtka gubi svoje područje opskrbe. Mene doista zanima motiv Međimurje Plina kao 100% javne tvrtke da izgubi svoje područje, uzme područje grada Zagreba, da to napravi bez zapravo podrške svog pojedinačnog vlasnika najvećeg, a to je grad Čakovec. I doista bi volio znati, znači, koji je motiv direktora tog poduzeća, a to je gospodin Nenad Hranilović, koji je u isto vrijeme i predsjednik Međimurskog ogranka političke stranke HNS. Informacija da će Međimurje Plin za opskrbu plinom dostavljati fakture Zagrepčanima od 1. listopada je službeno potvrđena 30. svibnja na mrežnim stranicama HERA. Stoga sudbina tvrtke Gradska plinara Zagreb opskrba nakon 162 godina rada postaje neizvjesnom. 25. sjednica Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije održala se u poduzetničkom inkubatoru Sisak. Bilo je riječi o obnovi od potresa, infrastrukturnim projektima vezanima u školstvo i obrazovanje, ali također i o demografiji. Na sjednici Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije bilo je riječi o potresima koji su znatno utjecali na život lokalnog stanovništva. Zastupnik u Županijskoj skupštini iz redova HDZ-a Tomislav Kralj napominje kako je županija u punoj većoj mjeri doprinijela obnovi u gradu nego sam Sisak. Sisak je administrativno sjedište županije i ovaj potres pokazao da je dobro što je to tako, jer je županija preuzela na sebe izgrade u Sisku koje nisu u nadležnosti županije. Da nije, mi bi Sišćani još vjerojatno hodali po ruševinama. Nažalost, grad Sisak jednu jedinu školu Ivana Kukuljevića nije obnovio. To je poraz i sramota cijele gradske vlasti, dok je županija pod istim uvjetima obnovila 17, ako se ne varam, i izgradila
3 škole. Ukupno je to 20 školskih zgrada. Isto tako, Sisačko-moslavačka županija je doprinjela obnovi od potresa i na području Gline. Medijski je dobro da se poprati da Sisačko-moslavačka županija je obnovila sve objekte u nadležnosti, u svojoj nadležnosti i na području grada Gline. Evo, s obzirom da dolazim iz tog područja, voljela bi, moram zaista primijetiti da su to mediji malo prenosili, možda je sada prilika da još jednom pobrojite sve projekte koje ste realizirali u svojoj nadležnosti na području grada Gline. Mi sigurno, stanovnici grada Gline, znamo koliko je to važno, ali zbog informiranosti javnosti voljela bi da se svi ti projekti još jednom pobroje. Bilo je riječi i o obnovi osnovne škole Glina, a napominje se kako je projekt obnove završen vrlo brzo. Osnovna škola Glina je jedna od prvih škola koji su bili završeni. Vrlo brzo smo izvršili taj pritisak kako bi škola što prije krenula s radom. Možda zaboravljamo, u trenutku potresa 8000 učenika na području Sisačko-moslavačke županije od Siska do Gline nije imalo gdje ići u školu. Dakle, 8000 učenika je izašlo iz svojih zgrada. Jedna od tema bilo je i Sisačko gradilište u nadležnosti županije. Upravo na tom području provodi se obnova ambulante Doma zdravlja. Onaj prvi objekt, znači sa kraja grada i smjera Petrinje, dakle, koji obnavljamo, je ambulanta Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Capragu. Ta ambulanta dobro napreduje, kroz par mjeseci bit će gotova, znači obnavlja se istim modelom obnove kao što se obnavlja i većina objekata u nadležnosti Sisačko-moslavačke županije, modelom cjelovite obnove. Zastupnik Županijske skupštine Daniel Berdajs izrazio je svoje mišljenje o demografskoj slici na području Republike Hrvatske. Želim reći da, iako većina građana po anketama misli da Hrvatska ide u krivom smjeru, vidimo da je na snazi i dalje iseljavanje, posebice mladih ljudi, zamjena stanovništva. Želim poručiti s ove govornice da je visoka cijena plaćena za Hrvatsku i da se ne odustaje samo tako od najljepše zemlje u svijetu. Jedna od tema na sjednici bio je i projekt Centra gaming industrije, koji uključuje izgradnju nekoliko objekata na 9 hektara zemljišta u poduzetničkoj zoni Novska. Centar gaming industrije sastoji se, mislim, od 6 zgrada. Dakle, prva faza obuhvaća dio projekta, dakle, zato što se posebno gleda onaj dio projekta koji ima takozvani nekomercijalni sadržaj, znači visokoškolska ustanova, studentski dom, energana, znači i tome slično, znači prateća infrastruktura, i ova sredstva, znači za koja je došla odluka, je za tu prvu fazu. Izvor je Fond za pravednu tranziciju, dakle 26 miliona eura. Ukupna vrijednost projekta je ona koja je komunicirana, 60 miliona eura, s tim da naravno mi ćemo zapravo pravu vrijednost projekta saznati u onom trenutku kada se raspišu javne nabave, kada se provede sve. Sisačko-moslavačka županija uložila je znatne napore u obnovu od potresa, a projekt Centra gaming industrije u Novskoj ambiciozna je investicija kojom se na tom području razvija nova i moderna industrijska grana. Nakon inicijalne akreditacije stručnog diplomskog studija sestrinstvo, na Veleučilištu u Bjelovaru studenti će od jeseni moći studirati na stručnom diplomskom studiju sestrinstva, koji će trajati 2 godine. Odlične vijesti stižu iz Veleučilišta u Bjelovaru. Naime, već od iduće akademske godine studenti će moći studirati na stručnom diplomskom studiju sestrinstva, koji će trajati 2 godine. Velika je to stvar za naše veleučilište. Najveći broj studenata veleučilišta studira upravo ovaj smjer. Sestrinstvo postoji veliko zanimanje za nastavak studija nakon dodiplomskog studija, dakle nakon 3 godine. Evo, po prvi puta u povijesti ovog veleučilišta dobili smo akreditaciju za još dodatne 2 godine studija, što će, ja vjerujem, i povećati broj studenata ovdje, proširiti jednu dodatnu kvalitetu, omogućiti studentima u cijeloj Hrvatskoj da dođu da upisuju
dodatne dvije godine upravo u Bjelovaru, ako su negdje drugdje završili, mogu doći u Bjelovar, oni koji su završili kod nas moći će dodatne dvije godine studirati još u Bjelovaru. To znači da ćemo na jesen poželjeti dobrodošlicu našim novim studentima i to znači da smo našim prijediplomskim studentima sestrinstva, od kojih je sada već preko 1000 završilo prijediplomski program, konačno omogućili nastavak studiranja na našoj ustanovi, a za što su oni, što usmenim, što pismenim putem, svih ove godine iskazivali veliki interes. Želim se ovim putem zahvaliti ekipi VUB-a što je uložen ogroman trud da bi se ovako nešto realizirali. Veleučilište od početka je usmjereno na potrebe tržišta rada. Razvijamo stručnjake koji zapravo ni ne dolaze do Zavoda za zapošljavanje. Pritom ću pokušati citirati predstojnicu Zavoda za zapošljavanje Martinu Topalović, koja je na pitanje kakvi su naši studenti, studenti veleučilišta, kakva je zapošljivost njihova, jednom prilikom odgovorila, oni ni ne dođu do Zavoda za zapošljavanje. Program zapravo zaokružuje obrazovni put medicinskih sestara i pruža im priliku za daljnji profesionalni razvoj. Ovaj studij nije samo korak naprijed za naše obrazovne programe, već i za cijelo društvo koje će imati koristi od novih generacija visoko obrazovanih i predanih medicinskih sestara i tehničara. Naš cilj je osposobiti studente za suvremenu sestrinsku praksu, razviti njihove istraživačke vještine te ih pripremiti za liderstvo u zdravstvenom sektoru. Suvremeni kurikulum je razvijen u skladu s najvišim međunarodnim standardima i prilagođen potrebama modernog zdravstvenog sustava i dizajniran da pruži studentima najmodernije i najkvalitetnije obrazovanje koje im omogućuje da postanu kompetentni, samopouzdani i inovativni stručnjaci u području sestrinstva. A uz ove dobre vijesti treba spomenuti još jednu. Idući tjedan, naime, počinju radovi na izgradnji studentskog doma u Bjelovaru. U Strušcu, u neposrednoj blizini tamošnjeg društvenog doma, uređuje se kuća koja bi trebala postati kuća meda. Riječ je o projektu kojeg je osmislila Popovačka udruga Pčelara Lipa, sa željom da popovački medari imaju mjesto gdje će javnosti, putnicima, namjernicima detaljnije moći prikazivati čime se sve bave pčelari i medari. Grad Popovača u gotovo samom centru Strušca, naseljen na području tog grada, kupio je kuću koja se planira urediti u kuću meda. Ideja je prije svega došla od udruge Lipa koja je željela da onu tradiciju proizvodnje meda koja je nekad bila u ovim krajima sačuvamo i da to stavimo u nekakav, ajmo reći, muzej, a kuća meda uz to što će biti njihov dom, ujedno će biti mogućnost da se prezentira sve ono što pčelari rade, a i evo u budućnosti da ovdje bude i kušiona meda i na neki način da pomognemo razvoju, to jest pomognemo našim medarima da svoje proizvode što bolje plasiraju. Kupljena kuća odlično se uklapa u cijeli projekt, dodao je gradonačelnik Mišković. Jedna od, ajmo reći, tih starih kuća koje su tradicionalna gradnja ovog kraja, bila je na prodaju i evo grad Popovača budući se nalazi u neposrednoj blizini doma i vatrogasnog doma, znači imovine grada Popovača. Odlučili smo se da se ta kuća kupi i da se taj kompleks objedini kako bi u centru Strušca ostao jedan dio koji je prije svega društveno vlasništvo za potrebe društva, a s druge strane i da se sačuva jedna tradicionalna građevina. Takvim razvojem situacije iznimno su zadovoljni i u Popovačkoj udruzi pčelara Lipa. Ova kuća meda bi bila jedna destinacija koja bi ponudila, odnosno turistima i posjetiteljima i med i znači sve pripravke koje pčelari proizvode, da i mi dođemo do svojega izražaja, a i na samom tom potezu i da i nešto i prodamo svojega proizvoda. Plaščar je dodao da je olakotna okolnost što se u blizini nalazi i posjetiteljski centar Crna Roda Parka prirode Lonjsko polje. Tako da bi što više privukli i nekakvi turista, odnosno i grupa i dječjih, kad će biti ekskurzije, jer smo mi na samom ulasku u Park prirode Lonjsko polje. Kuća bi nam poslužila za prezentaciju, znači i meda i tu planiramo napraviti nekakvi muzej pčelarske opreme, opremiti
prostorije, odnosno to će grad opremiti jer već je namještaj kupljen. Kako bi se cijeli projekt doveo u funkciju koju želi grad i udruga pčelara, ima još dosta posla. Mislim da je dobra priča, budući da je, da je na neki način pčelarstvo i proizvodnja meda iz godine u godinu sve veća i veća i mislim da je Lipa jedna od, pa možda i najveći u Sisačko-moslavačkoj županiji, ali znam da je Sisačko-moslavačka županija po broju košnica i po proizvodnji meda vodeća županija u Republici Hrvatskoj, što znači da, da ovaj, ajmo reći, biznis, to jest ova poljoprivredna grana, ima svoju budućnost. Zbog svega navedenog, projekt Kuće meda trebao bi se pokazati iznimno uspješnim, smatraju i prvi čovjek Popovače, gradonačelnik Mišković, i prvi čovjek udruge pčelara Lipa, Drago Plaščar. Na kraju recimo kako je na budućoj kući meda zamijenjena dotrajala stolarija. Rekonstruirane su vodovodne i plinske instalacije, ugrađeno je centralno grijanje, a posla još uvijek ima poprilično. Predstavljena je nova sezona 2024-25 u koncertne dvorane Vatroslav Lisinski, koja donosi bogatstvo glazbenih događanja i inovativnih programa. Uz podršku umjetnika, suradnika i sponzora, nova sezona obećava zadovoljiti sve ljubitelje glazbe. U dvoranu Lisinski, odnosno u grad Zagreb, dovodi zaista svjetske zvijezde klasične glazbene scene. Od velikih simfonijskih orkestara, dirigenata, pa i do top zaista najsjajnijih zvjezdanih solista. Tako će to biti i u narednoj koncertnoj sezoni, kada smo za naše pretplatnike i za zagrebačku publiku pripremili 13 koncerata. Sezonu ciklusa Lisinski subotom Svijet na dlanu 28. rujna otvara koncert posvećen 200. godišnjici rođenja Antona Brucknera pod vodstvom Filipea Hervegea, koji predvodi ovu svečanost. Uz to će se u novoj sezoni bilježiti i mnoge obljetnice. Uz to, ona donosi i drugo izdanje festivala Zagrebačko glazbeno proljeće, posvećenog skladatelju Stjepanu Šuleku, te rezidenciju za studente Zagrebačke muzičke akademije. Ovaj koncert će utoliko biti zaista možda još i više specifičan, jer će se u Zagrebu izvesti upravo Brucknerova osma simfonija u C-molu, znači nešto što možda nismo navikli čuti u izvedbi orkestra de Champs-Élysées, koji dolazi i u Zagreba i tako inače nastupaju na originalnim instrumentima iz razdoblja glazbe koju imaju na svojem repertoaru. Niz uzbudljivih gostovanja uključuje i bamberške simfoničare, Budipeštanski festivalski orkestar pod ravnanjem Ivana Fišera uz nastup violinista Renauda Capucona, te gremijem nagrađenom Deutsches Symphonieorchester iz Berlina. Orkestar talijanske i švicarske dolazi s pobjednicom Chopin natjecanja Julijom Avdvejevom, a Muzička akademija Sveučilišta u Zagrebu priprema dva izvanredna koncerta. Jedna od tih obljetnica je i 200 godina od rođenja Antona Brucknera, velikog simfoničara, ali to je i 100. obljetnica od rođenja hrvatskog skladatelja Milka Kelemena, persone bez koje, mogla bih reći, hrvatska glazbena mapa suvremenog glazbenog stvaralaštva sigurno ne bi izgledala danas tako kako izgleda. I taj spoj između Brucknera i Kelemena i jedan omaž simfonizmu ćemo moći doživjeti na koncertu Muzičke akademije Sveučilišta u Zagrebu, koji slijedi odmah u mjesecu studenom. Među solistima i ansamblima koji će nastupiti su pijanisti Sir Andres Schiff i Ivo Pogorelić, ansambl Virtuozi del Teatro alla Scala sa sopranisticom Darijom Augustan, također Bečki dičaci, Il Pomodoro te hrvatski barokni ansambl. Još jedna sjajna pijanistica dolazi u Zagreb sa orkestrom talijanske švicarske pod ravnanjem njihovog šefa dirigenta Markusa Pošnera, a to je također stara zagrebačka gošća Julija Avdejeva, koju je zagrebačka publika mogla slušati prije koju godinu nakon što je pobjedila na Chopinovom natjecanju. Avdejeva dolazi u Zagreb i nastupit će sa, kao solistica u koncertu za glasovir orkestar u bemol opus 23 Petra Ilića Čajkovskog. Naravno, ciklus ćemo završiti s koncertom i s recitalom
našeg stalnog glazbenog partnera, ajmo to tako reći, Ive Bogorelića. I mnogobrojni inozemni orkestri i zborovi će se pridružiti proslavi 200. obljetnice rođenja Johana Strausa poput Bečkih dječaka. Uz to, novi ciklus Lisinski da kamera nudi koncerte uglednih komornih sastava i glazbenika u maloj dvorani. Među njima su Papandopulo kvartet, Trio Elogio te komorni ansambl Martine Filjak, Monike Leskovar, Dunje Bontek i Marije Andrejaš. Mala dvorana Lisinski ima sav potencijal za komornu glazbu i da je taj potencijal premalo u dvorani Lisinski do sada bio korišten. Jednako tako, u Zagrebu trenutno postoje različiti, naravno, komorni ciklusi komornih ansambala. Međutim, jedna dvorana Lisinski trebala bi kao centralno koncertno mjesto imati i vlastiti. Program Lisinski srijedom donosi world music, jazz, etno i eksperimentalnu glazbu u suradnji s vodećim organizatorima. Najavljene su gostovanja Damira Imamovića, Marije Macote i drugih. U sklopu Lisinski srijedom nastupit će Steve Coleman i Five Elements, Mark Ribot s bandom Ceramic Dog, Flamenco El Vivo featuring Dreaming Carmen i drugi. Usto će se programi za djecu i obuhvatiti glazbeni piknik, Disneyevu čarobnu filmsku glazbu te kazališne predstave i radionice. Muzej suvremene umjetnosti Zagreb postao je nezaobilazno središte za sve ljubitelje umjetnosti, a sada je postao i domaćin izložbe koja donosi posebnu dimenziju u izložbu Volimo umjetnost. Ova izložba nije samo još jedan događaj u nizu, već je rezultat sedmomjesečnog intenzivnog rada i suradnje s korisnicima Udruge za podršku osobama s intelektualnim oštećenjima Grada Zagreba. Sve do 30. lipnja ove godine dvorana Školica Muzeja suvremene umjetnosti postaje mjesto gdje se susreću različite perspektive, iskustva i izrazi umjetničkog stvaralaštva. Izložba Volimo umjetnost predstavlja radove korisnika Udruge za podršku osoba s intelektualnim oštećenjima Grada Zagreba, članova grupe Vjeverica, koji su kroz 7 mjeseci istraživali, stvarali i raspravljali o suvremenoj umjetnosti. Ovaj projekt nije samo umjetnosti, on je o inkluziji, o davanju glasa onima čije se stvaralaštvo možda često predvidi. Naša suradnja sa Udrugom za podršku osobama s intelektualnim oštećenjima započela je 2019. na 2020. godinu, kada smo pokrenuli projekt Drugačiji i jednaki i u sklopu kojeg smo po prvi puta krenuli sa kontinuiranom suradnjom sa jednom udrugom čiji su korisnici osobe sa intelektualnim poteškoćama. Taj projekt je završio 2021. godine, međutim naše prijateljstvo je, bi to tako mogla reći, se nastavilo i dalje. Oni su i dalje dolazili u muzej, ne toliko intenzivno, ali i dalje smo ostali na nekakvoj poveznici. Suradnja s Udrugom za podršku osoba s intelektualnim oštećenjima Grada Zagreba sada se nastavlja kroz izložbu koja svjedoči o snazi umjetnosti kao alata za povezivanje i osnaživanje zajednice. Projekt Volimo umjetnost započeo je prošle godine u jesen i financiranje od strane Grada Zagreba i tada smo zapravo još malo intenzivirali naše druženje. Posjetili smo nekoliko izložbi na koje su se nastavile radionice koje su bile inspirirane onime što su korisnici vidjeli. I ova izložba je rezultat tog našeg sedmomjesečnog druženja. Posjetitelji izložbe imaju priliku upoznati se s raznolikim radovima koji su plod kreativnosti i istraživačkog duha članova grupe Vjeverica. Kroz njihova djela promatrači su pozvani da razmišljaju o suvremenim temama i izazovima, ali da se dive raznolikosti izraza i perspektiva koje umjetnost može pružiti. Ono što smo nastojali da se napravi, da se izražavaju u različitim medijima, znači da različite medije iskušaju, tako možemo, imamo priliku vidjeti kolaže, asamblaže, crteže i tako dalje. I evo, ja se nadam da će se publici isto tako svidjeti. Skulpturice u vitrini, to su naši čuvari, oni su nastali kao inspiracija na promatrače Ivane Popović, naše velike umjetnice. Čuvari su napravljeni također od gline i kao predstavljaju neke njihove amulete, tako bi rekla. I oni su zapravo njihovi čuvari, naravno svako će nakon što izložba završi, svako će uzeti svog čuvara
kući. Volimo umjetnost nije samo izložba, već i podsjetnik na važnost inkluzije i raznolikosti u umjetničkom svijetu. Kroz ovaj program osobe s intelektualnim oštećenjima prvi put su kontinuirano uključene u muzejski edukativni program prilagođen upravo njima. Njihov doprinos u umjetničkoj zajednici postaje vidljiv i priznat, dok se granice umjetničkog stvaralaštva šire kako bi uključile sve glasove i perspektive. Ja sam roditelj, volonter, ili moja čerka tamo odlazi i volim sudjelovati u svim tim aktivnostima i puno sam prije volontirala i kad god se ovako nešto izrađivalo i ove čuvare koje smo radili, znači baš puno sudjelujem. Ali djeca pristupaju, tu stvari korisnici pristupaju tome baš onako sa veseljem jer vole nove ljude da im dođe, vole kad Danijela dođe s nama nešto tamo raditi ili ako jesam ja ili ako nisam. Svi pristupe baš tome onako sa nekakvom znatiželjom kako će to ispasti, vole svi baš sudjelovati. Pa čak i oni koji su manje, kak bi rekla, fleksibilni s rukicama da rade nešto, izrade to uz njezinu pomoć baš onako lijepo i budu baš svi sretni i veseli što je nešto i za njih evo i sad tu izloženo i da to malo nas i okolina vidi i prihvati malo bolje nego što je do sada bilo. Tako se nadamo da ćemo mi sa tim svojim nekakvim radovima, to jest oni, malo biti u svijetu, kak bi rekla, našem prepoznatljivi. Nije mi bilo teško, izradili smo slike naše sa piktorakama. Je li ti neko pomagao u izradi? Prijatelji koji su otišli pomogli su mi i nisam sama radila, nego su oni sudjelovali sa mnom. Aha, koliko vas je bilo ukupno prijatelja? Bilo nas je dosta. Prijateljice koje su puno, znači, sa mnom radile, znači, sudjelovali su i puno su napravile u različitim bojama slike. Koliko ste slika napravili? Ove 3, 4? Puno? Ove 3 su napravile moje prijateljice sa mnom i zajedno smo ih napravili kako ih je i recimo i Danijela rekla i predložila. Koristili ste puno boja, vidim plavu, crvenu, žutu, smeđu, crnu. Da. Koja je tebi tu najdraža boja? Crvena, jer mi je to omiljena boja. Izložba Volimo umjetnost poziva nas da promislimo o tome što znači biti umjetnik, ali što znači biti čovjek. Kroz radove korisnika Udruge za podršku osobama s intelektualnim oštećenjima Grada Zagreba svjedočimo snazi umjetnosti kao sredstva za povezivanje, razumijevanje i promjenu. Posjetite izložbu Volimo umjetnost u Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu i doživite umjetnost kroz jedinstvenu perspektivu koja osvaja srca i umove. Slijedi pregled kratkih vijesti. Dan državnosti i Dan branitelja u Hrvatskoj se obilježava 31. svibnja. U Zagrebu svečanost je obilježena okupljanjem na Mirogoju, a završena koncertom u zagrebačkom HNK. Polaganjem vijenaca kod spomen obilježja Glas žrtve, Zid boli i Ketonafa, obilježen je Dan državnosti i Dan branitelja Grada Zagreba. Svake godine 30. svibnja na Dan branitelja Grada Zagreba ovdje smo sa braniteljskim udrugama na Mirogoju da odamo počast svim prije svega poginulim braniteljima, hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu, da ih se sjetimo, isto tako da iskazujemo zahvalu svih oko 70.000 branitelja koji su sudjelovali u Domovinskom ratu. Drugu godinu za redom ćemo imati u Palači Dverce svečani prijem za predstavnike braniteljskih udruga, gdje ćemo razgovarati o njihovim izazovima s kojima se susreću i kako Grad Zagreb može pomoći, tako da evo, to je uvijek prilika jednom godišnje barem da sav fokus bude na branitelju u Gradu Zagrebu. Grad Kutina objavio je javni poziv za prikupljanje prijedloga za dodjelu javnih priznanja grada za ovu godinu. Podsjetimo, Kutina od prošle godine Dan grada slavi na Petrovo 29. lipnja. Kutina će ove godine povodom Dana grada dodijeliti jednu nagradu za životno djelo i to za višegodišnja, odnosno cjeloživotna postignuća značajna za grad Kutinu i njegove građane, te će dodijeliti godišnje nagrade grada za postignuća od značaja za grad Kutinu i njegove građane ostvarena tijekom proteklih godinu dana. Pravo na podnošenje prijedloga imaju građani uz potpis najmanje 10 sugrađana, vijeća mjesnih odbora, vjerske zajednice, organizacije civilnog društva te pravni subjekti u gospodarstvu ili društvenim djelatnostima. Prijedlozi za javna priznanja podnose se na propisanom obrascu u zatvorenoj kuverti zaključno do 10. lipnja ove godine,
te se dostavljaju Gradskom odboru za dodjelu priznanja. Temeljem odluke Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike o financiranju projekta za Zaželi Berek i ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava za projekte koji se financiraju iz Europskog socijalnog fonda Plus, općina Berek raspisala je oglas za prijem u radni odnos na određeno vrijeme u projektu Pomoć u kući. Općina tako traži 6 djelatnika na 32 mjeseca. I to na poslovima pružanja usluge, potpore i podrške starijim osobama i osobama s invaliditetom. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak večeri.